Njemačka recimo situacija, ali vidimo oni isto imaju svojevrsne planove B, C i tako dalje. Što se tiče Hrvatske, kad govorimo o našoj izloženosti, imamo li ih i mi i razmišljali se isto i o ovom najgorem scenariju ako dođe slučajno do zatvaranja? Ja sam zbilja po tom pitanju uvjeren da do bilo kakvog prekida opskrbe, odnosno manjka plina na hrvatskom tržištu neće doći. Međutim, neovisno o tome, mi smo pripremljeni i za neke negativne scenarije, kao i većina europskih zemalja, te pripreme su proteklih tjedana odrađene. Krizni tim koji saziva ministarstvo ima prije svega za cilj, kao i u nekim situacijama koje su događali u prošlosti, mislim 2014. godine, nešto slično se dogodilo. Taj krizni tim ima prije svega za cilj razraditi scenarije ukoliko dođe do smanjenja opskrbe, kako i na koji način plin koji postoji u sustavu raspodijeliti. Ono što valja znati je da je dakle tu prioritet sektor kućanstva, da je prioritet stanovništvo i upravo zbog toga kad bi došlo do takve situacije, za koju sam uvjeren još jednom da dalje neće doći, onda jednostavno se smanjuje isporuka dijelu velikih potrošača. Kod nas postoje nekoliko takvih tvrtki. Još jednom, uvjeren sam da ta situacija Hrvatskoj ne prijeti i da će Hrvatska imati neometanu opskrbu plinom u onim količinama koje su potrebne.